Jagodni pun mjesec najviše će uticati na ove znakove horoskopa. Ovaj puni mjesec u Strijelcu nekako će nas pripremiti za ono što će doći u narednih nekoliko mjeseci. Vrijeme je da neke stvari otpustimo i krenemo dalje. Sada je vrijeme da se vaši dugoročni snovi ostvare. Ovaj pun mjesec potaknut će vas da zaista pogledate u sebe. Možda ćete preispitati i ispitati određene stvari zbog čega bi se mogli osjećati nelagodno. Možda ćemo se htjeti zaustaviti i razmisliti prije nego što požurimo do cilja kako bismo bili sigurni da donosimo ispravne odluke. Neki će znakovi osjećati energiju ovog punog mjeseca više nego drugi. Poslušajte u nastavku i otkrijte na koje će znakove horoskopa najviše uticati junski puni ružičasti mjesec. Jagodni mjesec dobio je ime po starim Indijancima koji su ga zvali jagodni mjesec jer se u vrijeme kada se dešava ovaj mjesec beru jagode. Strijelac. Naravno, na osobe rođene u znaku Strijelca utjecat će ovaj puni mjesec. Ovaj puni mjesec stavlja fokus na njegovanje vaših ličnih želja i razvijanje vaših unutarnjih uvjerenja. Iskoristite ovaj trenutak da zaista budete unutar vlastite glave. Ribe, osjetit ćete utjecaj ovog punog mjeseca na području posla. Poslovna situacija može vam uzrokovati mnogo stresa što bi vas moglo dovesti do tjeskobe. Samo budite svjesni svojih osjećaja, polako prolazite kroz stvari i budite strpljivi. Sve će na kraju ispasti dobro. Blizancima ovaj pun mjesec donosi pojačan fokus na odnose. Potiče vas da razmislite koji su odnosi zdravi, a koji ne služe za vaše najviše dobro, što može dovesti do sukoba i zbrke. Zvuči zastrašujuće, ali na kraju će sve ispasti dobro. Djevice će osjećati kao da trebaju krenuti dalje. Možete se osjećati zarobljeni u situaciji ili vezi kojoj je očajnički potrebna transformacija. Mogli bi čak odlučiti prekinuti vezu. To bi moglo donijeti promjenu koju ste tražili. Atma.hr, obrada treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.